Da li čovjek kada pita, braću, treba pitati najučenijeg koga smatra on najučenijim? Znači, kad imaš pitanje koje se tiče tebe, znaš to, ako je pitanje od vitalne važnosti, pitaš nekoga ko je kod tebe najučeniji, dobiješ odgovor i radiš po tome. Nema potrebe da postavljaš jedno te isto pitanje, šalješ ga na 4-5 adresa. I to se dešava, mi često daje, znamo biti zajedno. Borimo zajedno, sjedimo, pijemo kahu. I pitanje jednom daje i dođe, i drugom daje, isto pitanje dođe. Od isa istog broja, istog čovjeka. Nema potrebe za ti. Postavi, pošalješ najučenijem i ti si skinuo odgovornost sa sebe. Ti si pitao onoga kojeg, zato se kaže, obični čovjek je u svemu mukallid, taj koji slijedi, osim u jednoj stvari, on je mučtehid. On ima pravo da bude mučtehid, da ići ti hadi. Koja je to stvar? Koga će slijediti, koga će pitati? Ne možete njemu doći kazati, pitaj ti tog i tog, nećeš ti meni govoriti koga ću ja pitati. Ja znam koga ću pitati. Ja pitam onoga kome vjerujem da zna i da se Allaha boji da me neće uput nego šta na najbolje. A to koga ti pitaš, to je tvoja stvar. I zato će on biti pitan koga je šta? Koga je pitao. Da. Biće pitan koga je pitao. Pa ako je pitao negdje gdje zna da je mekano, med i mlijeko, prolazi sve, bićeš pitan za to. Pa čovjek odluči, znači, je li tako, i pita koga je. Kod Arapa je danas koga vidje najdužom bradom, toga pita. Nije brada mjerilo znanja živio. Brada je mjerilo šta? Dužine brade. Ništa drugo. To nije mjerilo znanja. Znanje je nešto drugo. Kod Arapa je tako, ako si na hađu dole, znaj, ako si negdje u tavafu, nešto, znaj da će te neko za ruku povući, pitate, uradio sam to, ti vidi da imaš, jer očekuje dok imaš bradu da bi trebao šta? Trebao bi znati, jel? Iako to definitivno nije, znači, nije mjerilo.